Ovo je prostor gdje sam se rodio, gdje sam naučio puno toga o životu. Prošlog stoljeća, 1943. godine, u Smiljanu, jer ovo spada pod Smiljan, jedan veliki Smiljančan je umro, a onda drugi se rodio iz te godine. Tesla je umro, ja se rodio i to jednostavno tako kroz vic volim ispričati. Ovdje sam savladao razne vještine, lov divljači, lov ribe za preživljavanje, ali tu je bilo i puno vještina ostalih koje sam savladao, od sječe drva, preskakivanje potoka, tuča s mladićima, sa dečkima svoje dobi i starijih od mene. Nisam se pokoravao nikom, onda na neki način sam u selu izgledao čudan. Ej, di si, Turčine? Jabuško moja, neka tebe vidi već odavno, kako zdravlja? Da mi je pamet pozdravlja dobro. Hajde, dobre pameti ne treba, sad će ti pamet bogati, pamet je višta. A što na kuću, ljudi moji? Pa ja uvijek dobar, ti je. A nije tu, dobro je. Znaš ti onaj naziv? Koji? Turčin? E, pa dobro, što se sramiš, reci. Znaš ti od čega? E, ali znaš ti od čega je to bilo? Znam ja. Ja sam se sam kao na turu. I onda poderen tura, mama uvijek jednu krku prišli. Jednu na ovako visi da je. Onda narasta veliki tur i od tada ja imam Turčan. Tako je. To je bio skeč. Znaš ti, kad je ovaj, išli Nikola i ja u školu ovdje i sad bila učiteljica i jedan dan nismo došli u školu, pita di ste bili. A gaće nam mama oprala pa nismo imali učen doći. A kaže, a juče? A juče smo vidjeli u vašem dvorištu da se gaće suše pa smo mislili da vi nećete doći. Aj to onda za 50 godina opet ovo. Evo za 50, veliš poslije 50 godina. Ne ima više od 50 godina. U istom sastavu svi. Živi veseli bili. Živi veseli. Domaćine, u tvoje zdravlje. U svi u nas zajedno. Hvala ljudi moji, koliko smo mi ovdje zadržašmo. Ja moram ići dalje, moram još obići. Eto, znaš kako je ono, ima još, niste vi jedini ovdje koje ja znam, a i rodine ima. Ajde, gdje si? Ako ne kažeš, kako se zoveš? Kako se zoveš? Josip Čorak prva. Tako se okreni. E pa evo, hoćeš ti Autić? Evo tebi Autić. Čekaj. Evo još imaš ovdje. Spidermana, kako to zove? Ovdje od, kad smo došli u Smiljan, i onda ovamo u pravcu Rastoke, to je Bože sačuvao. Da, ovdje je još gore nego u gradu. Gore. Ovdje uvijek ima više. Gradu snijeg prođe, ovdje uvijek ima. Da. Ovdje uvijek ima više. Dobro, to je, ali dobro sada, ako vidim ima dosta ovog mesa i toga, ako ne budemo mogli otići par dana, imamo od čega živjeti. Zato znali još to. Ne sada ničega. Da. Drva ima, a hrane ima. Drva ćemo nacijepat. Lutajući po ovim šumama, ovdje, iza ovoga brijega, onaj tamo veći brijeg, u njemu sam otkrio jednu spilju koja je duboka su nekih 107 metara dubine, ima prostorija unutra oko 12 metara, a prije 30 godina sam ju dao registrirati, speleološko društvo je to došlo i registriralo, nosi moje ime. Ona se zove spilja Jose Crca Tome Čorka, budući da ja imam dva imena. Osnovnu školu sam čak završio na ime Tomo. Međutim, što se dogodilo, kasnije se ustanovilo da ja nisam Tomo, nego Josip. Kuma me nosila na krst i ona je imala valjda neku simpatiju koja se zvala Josip i dala meni ime Josip, a vratila natrag Tomu. Prve sportske korake sam napravio ovdje. Vrlo brzo sam shvatio da je ovaj prostor za mene pretjesan i otišao sam sa 14 godina u Gospić.
U Gospiću sam uključio se u sportsko društvo tadašnji Partizan, gdje sam počeo vježbati hrvanje i imao sam sreću da sam vrlo brzo upao u prvu momčad Gospića. I imali smo jedan meč protiv Karlovca. Nisu imali za jednog protivnika iz Karlovca koji je bio tada prva Hrvatske odgovarajuću osobu koja će se s njim pohrvatovi, koji su već bili afirmirani Hrvači, nisu htjeli da ne dožive poraz u Gospiću pred svojom publikom. U tom slučaju je mene trener stavio u prvu momčad, baš sa tim čovjekom. I sad, što se događa? Ja, on i ja smo se borili, prevrćali se on tamo, ja ovamo. Jednostavno, ja nisam to razumio previše, ali jednom sudac svira. Ja gledam što se događa, on meni diže ruku, ja pobjednik. Nisam ja to ni shvatio baš previše kako se to dogodilo i što se dogodilo. Igrom slučaja u tom komešanju sam ja njega strpao podase i to se dogodilo. E sada je Karlovački klub mene zvao da dođem k njima, kod njih trenirati u Karlovac i da bi oni vrlo rado mene tamo i zaposlili i školovanje neko ili nešto. I kad sam dobio neki papir u ruku, neki zanat, ja sam sa 17 godina krenuo iz Gospića u Karlovac. Kako nisam imao za kartu, sakrio sam se u vlaku da me kondukter ne ulovi i da me ne bi kaznili. I sad zaspao sam u to vrijeme. Odjednom sam čuo neku galamu, u WC-u sam se sakrio, pogledam kroz prozor, ono piše Zagreb. Ja Karlovac promašio. Nema druge, ja išao van, na Zrinjevac, vidim šumovito i to me asociralo na moju liku i ja rekao ovdje ću ja ostati par dana da vidim o čemu se radi. Tako da sam prvih nekoliko dana spavao na klupi dok nisam sreo jednog kolegu koji je nešto par mjeseci prije mene otišao u Zagreb i on se snašao, već je trenirao u klubu Lokomotiva i bio je zaposlen negdje. Tako da je i on meni pomogao, našao mi je gdje ću trenirati, a taj trening mi je bio interesantan toliko da se mogu svaki dan okupati, a i posao je bio da mogu zaraditi za hranu. I onda sam ja napravio molbu na Gospić i poslali su oni mene u vojsku u Črnomelju. Sport je bio dosta razvijen. Ja budem u 6 disciplina prvak puk. E i onda je to bilo ono, znate, oblasno prvenstvo, pa armijsko, pa sve armijsko, što ti ga ja znam toga. I ja sam to sve progurao. Ja dobijam prekomandu, kud? U sportsku četvrt u Beograd. Ajme divote, a tamo dobra hrana. A tamo treninga, prije podne, poslije podne. Onda ja trenirao prije podne atletiku, poslije podne hrvanje. Prije podne atletiku, poslije podne hrvanje. Dobio ja, kako sam bio mršav nikakvi, dobio ja neki 12 kilo, ono, al muskulature od toliko rada. Krenulo mene. Onda su me uzeli fino, tamo u Beogradu je to bilo, uzeli su me za natjecanja, čak neka međunarodna, ja kao vojnik putovao u Bugarsku. Znam da sam tada hrvao pred cirka 40.000 gledatelja na stadionu Levski i pobjedio Bugarina jednog njihovu zvijezdu. I ja sam jednostavno postao reprezentativac na služenju vojnog roka. Došao sam u Zagreb i jednostavno su klubovi počeli otimati se za mene. Nastupajući za Sljeme, jednostavno se zainteresirali klubovi diljem Jugoslavije. Tako je subotički Spartak mene pozvao da dođem za njih nastupat i već su mi bili dali stan u Subotici. I sad to je izišlo u novinama i jedan od kolega simpatizera Hrvanja dođe k meni i kaže, slušaj, ti ne ideš nikud, nego će mi napraviti jedan klub. Rečeno, učinjeno, i Hrvatski klub Lika utemeljen je 13. siječnja 1966. godine. U relativno kratkoj sportskoj karijeri osvojio je mnoštvo medalja i nagrada, pobjedio najpoznatije rvače svijeta. 25-godišnji kršni Ličanin, rodom iz Smiljana kraj Gospića, htio je svoju spretnost i snagu iskazati na drugi način. Sve češće viđao se u društvu rvačkog trenera Vukova.
Već 1965. bio je u Tampereu u Finskoj, gdje je na prvenstvu svijeta osvojio 7. mjesto. Iste godine zauzeo je 3. mjesto na velikom turniru Nikola Petrov u Sofiji, 2. na memorijalu pod Dubnog u Baku, pobjedio je u Tbilisiju i tako dalje. Startao je više nego sjajno. Redaju se brojna putovanja Essen, Bukurešt, Minsk, Istanbul, Mediteranske igre u Tunisu. Sa svakog od tih turnira donio je po neku medalju ili diplomu. Od ukupno 250 mečeva, koliko ih je do sada imao, 140 je međunarodnih. Gubio je vrlo rijetko, oko 20 puta i to uglavnom na početku karijere. Josipa stvarno dugo poznajem, pa se vrlo dobro sjećam. Nisam naprosto mogao vjerovati kada je ono nastradao na skijaju na Jahorini, pa jedva da je uopće mogao kasnije prohodati. Iza toga opet je osvojio medalju, čini mi se, u Edmontonu ili tako nešto. Naišao sam na neko kamenje koje je bilo obloženo ledom. Odletio sam u zrak, skije se raspale i ja sam doživio frakturu kralježnice. Pukao mi je 3. lumbalni pršljen i ja sam vam završio u koritu, Gorska služba spašavanja me je u Sarajevo odvezla i tako da sam bio paraliziran. Meni je donji dio tijela bio oduzet. 45 dana sam ja bio nepokretan. U dvorani teškoatletskog kluba Lika opet možemo vidjeti Josu. Pomalo zaboravlja prošlu zimu kada je 40 dana nepokretan ležao u sarajevskoj bolnici. Zaboravlja 6-mjesečnu mukotrpnu terapiju. Ako jedan rvač kaže da je bila mukotrpna, vjerujmo mu. Dok sam bio u šok sobi, nisu davali ni 5 para za mene. Ja sam se kladio s nekim ljudima, a bio sam skroman u procjenama, da ću ja biti još prvak Jugoslavije. Oni su iz sažaljenja se jednostavno sa mnom kladili. Međutim, što se dogodilo, ja sam za godinu dana bio ponovno prvak Jugoslavije, Hrvatske da i ne brojimo. I dvije godine kasnije sam bio prvak Europe i tako došao do olimpijske medalje i ove sve druge rezultate. Apsolutno nikada u životu nisam poznavao upornijeg čovjeka, radišnijeg čovjeka, čovjeka sa većim srcem na borilištu od njega. Hrvatski klub Lika, ona je strašno puno dobila sa Josom Čorbom. Ona je dobila športsku vedetu, ona je dobila osobu koja je u hrvanju sigurno daleko najviše u Hrvatskoj napravila, bez obzira što on nema ono najsjajniju olimpijsku medalju. Ali to je jedina medalja u odnosu na sve ove medalje koje Josa Čorak ima. Neću reći da je beznačajna, ali sigurno je manje vrijedna. Pa tome, mi smo ponosni. Ja osobno mogu reći da u ovom klubu nikada takav Hrvač nije hodao. I dan danas takav Hrvač ne postoji u, ne u Lici, nego u Hrvatskoj. I ne znam da li će ikad više na strunjačama Hrvatske hodati takav Hrvač kao što je bio Josa Čorak. Ne znam, ja sam bio 16 ili 17 puta prvak Hrvatske. Bio sam 12 puta prvak Jugoslavije. Osvojio sam balkanskih medalja, ne znam ni sam koliko. Bio sam prvak Mediterana, bio sam i 2 puta drugi na Mediteranu. Bio sam prvak Europe 1969. Osvojio sam olimpijsku medalju. Ja sam vječno putovao, ja sam znao godišnje biti po 6-7 mjeseci na natjecanjima raznim. Nastupao sam skoro u svim dijelovima svijeta. Nema na kugli zemaljskoj natjecanja u hrvatskom sportu da ja nisam donesao neku od medalja. Ali to nije jedini sport s kojim sam se ja bavio, ja sam se paralelno bavio i judom i atletikom.
osvojio sam i evropsku medalju u džudu. Nakon vrhunske karijere sportske, nisam se ostavio hrvanje, nego sam ušao u veteranski sport, u veteranska natjecanja. Nastupio sam 23 puta na prvenstvu svijeta za veterane, od toga sam bio 11 puta prvak svijeta, bio sam jednom drugi, jedno, a ne mogu se sjetiti, točno 5 ili 6 puta sam bio treći. To su rezultati koji su mene postavili na sami vrh. Ja sam svjetski rekorder u osvajanju titula. Ali meni nikad nije bilo naporno, je zato jer sam volio to. Ali ipak organizam je kao savršen stroj. Najsavršeniji stroj mora otići kad tad u rashod, da ne kažemo u otpad. Evo ispod tvoja i nadigni, nemoj se tu s njim. Još malo! Ja sam prekinio sa hrvanjem nastupima na prvenstvu svijeta i jednostavno sam se posvetio svojoj također staroj ljubavi, atletici, i nastupam do nivoa Balkana jer to je ipak manje zahtjevno. Znao sam da je duhovit, znao sam da je odličan rvač, odličan sportaš, znao sam njegove rezultate kao veterana, ali nisam znao, na primjer, da uzgaja i golubove, da ima i tu nježnost u sebi. Imali smo najduže trke iz Kostance u Rumunjskoj na Crnom moru, to je 1100 km do Zagreba. Ja sam bio najbolji u uzgajanju golubova indijanera. Na osnovi izjava isprava Mladenac utvrđeno da su ispunjene sve pretpostavke za postojanje Valjana Sašeg Traka. Nekoliko prigodnih riječi reći će gospodin Josip Čorak, vijećnik Skupštine grada Zagreba. Izvolite. Hvala lijepa. Dragi Mladenci, u ovoj za vas najsvečanije prigodi pripala me čast i zadovoljstvo da vam uputim nekoliko riječi. Kao gradski zastupnik sam vodio vjenčanja u Gradskoj skupštini.
Vjenčao sam više stotina parova i to mi je uvijek bilo zadovoljstvo i sa radošću sam to radio. Čestitam i želim sretan i dobar zajednički život. Čestitam. Hvala lijepa. Nisam za vrijeme Domovinskog rata pucao, ali sam bavio se logistikom i pomagao sam, čak i vlastita sredstva ulagao, nabavljao neku opremu i dostavljao na front, ali čak imam i neke zahvalnice. Onda sam se počeo ozbiljnije baviti politikom 1996. godine. Sam pristupio izgradnji socijaldemokratske stranke u Zagrebu koja je bila na jednim tankim, vrlo klimavim nogama. I 2000. godine smo mi pobijedili u gradu Zagrebu i do danas su, ajmo ih nazvati, socijaldemokrati na vlasti. Kad sam shvatio da to nije ono što sam ja zamišljao, što smo se dogovarali, ako je ovo socijaldemokracija što se provodi danas u gradu Zagrebu, i vrh stranke podržava taj način rada, onda ne, hvala, ja ne bih. Ženio sam se više puta. Prvi put sam se ženio 1967. godine i taj brak mi je podario prekrasnog sina Nevena. Poslije 28 godina braka dogodilo se da sam se rastao sa suprugom i onda sam živio sa drugom ženom 10 godina. I sada sam treći put oženjen. Ja ga pratim na dosta natjecanja i evo, s moje strane, ja mislim da mu pružam podršku. Onda je bila moja ideja da napravimo bazen ovdje i da, evo, ja se nadam jednog dana zaokružimo ovu cjelinu i napravimo jednu malu kućicu gdje bi imali teretanu, pošto smo oboje sportaši i volimo svakodnevno trenirati. Ali evo, dok ga ne izgradimo, mi se ovdje koristimo, ja uvijek kažem, u lijepom društvu i uslugama našeg prijatelja Steve Predanovića i njegove gospođe i tu organiziramo veselice za naše prijatelje. Nažalost, u tri braka imam samo jedno dijete. On mi je napravio puno radosti u životu. Krasan je dečko, završio sve, uvijek nije bilo problema s njim nikakvih. Ali u sportskom pogledu, 1994. godine, to je jedinstveni slučaj u svijetu, da su otac i sin prvaci. On je bio prvak kontinenta, bio je prvak Europe u bodybuildingu, a ja sam bio prvak svijeta u veteranskom hrvanju. Ja sam bio prvak Europe 1993. godine, bio sam pobjednik svjetskog kupa 2005. godine i bio sam drugo mjesto na Mister Univerzumu 2004. godine. To su moji najbolji rezultati u bodybuildingu. Pored toga sam bio drugi, treći na prvenstvu Europe, bio sam peti na svjetskom prvenstvu i tako dalje. Bilo je dosta rezultata, ali ta tri su najznačajnije. Sada se bavim uglavnom opet vezano u sport, aktivnostima bilo da treniram druge osobe, bilo sam sebe, obzirom da se još uvijek natječem.
i imam ambicija osvojiti prvenstvo svijeta i Mister Univerzum, obzirom da sam već toliko blizu bio rezultata da to napravim. Završavam magister na Fakultetu za fizičku kulturu. I naravno uz oca pokušavam njemu sa svojim iskustvima doprinijeti u njegovim fizičkim pripremama u ovom specifičnom obliku tjelesne aktivnosti. On ima veliko sportsko iskustvo i tu nema dileme što se tiče samog rvanja i takvog oblika fizičke pripreme da njemu treba bilo kakva pomoć. Dok recimo u ovakvom obliku treninga koja je moja specijalnost, moje iskustvo, moje rezultate i znanje može donekle doprinijeti njemu da tu bude učinkovitiji i samim time ostvari bolje rezultate u svojoj specijalnosti. U svakom slučaju njegove radne navike i prethodna sportska karijera strašno doprinose takvoj uspješnosti. Tu je naravno dobra i genetika i njegov način života, jer on ima stvarno ovaj zdrav način života, trudi se, cijela njegova karijera je bila obilježena vrhunskim treniranjem, disciplinom i svim, i na povrh toga još genetika, odnosno to je nadograđeno na dobru genetiku. Danas sam ovdje našao se s prijateljima, sa suseljanima svojim. To je običaj jedan da se svaki posljednji vikend u šestom mjesecu nađemo u školi u koju smo svi išli ovdje u Rastoki. Otkad je prohodao i zna za sebe, uvijek ipak mislio i znao što hoće. Prvo mu je bilo da se izbori za svoju vlastitu egzistenciju, od bijede i muke da se otrese što prije. Paralelno s tim, počeo se baviti pomalo i sa sportom. Tako da je postao jedan ugledan čovjek, sportaš, političar, pa i privrednik. S njim se ponosimo i mislim da je Joso čovjek koji može služiti za primjer mladim generacijama. Ja da se rodim ponovno i da imam šansu, ponovno bih se bavio hrvanjem. Hrvanje je meni dalo sve u životu. Jednostavno, naučilo me nositi se s teretom poraza i s teretom pobjede. Dobio sam priznanja od bivše države. Odlikovan sam i od Međunarodne federacije FILE. Dobio sam i od Hrvatske države najviše priznanje Franjo Bučar. Jedino što nikad, ali baš nikad, nikakvo priznanje nisam dobio od grada Zagreba. Ove godine u osmom mjesecu se navršilo punih 50 godina aktivnog bavljenja sportom. Jedno od najdražih priznanja mi je to što sam proglašen sportašom stoljeća Ličko-senjske županije. Moj dom je Zagreb, u njemu sam doživio najljepši trenutak. Ali mislim da ću ja ipak konačno svoj životni vijek završiti u Lici. A tamo je i meni mjesto da završim otkuda sam počeo.